Iako su mnogi mislili da će oni da raskinu čim izađu iz reality programa, to se do sada nije dogodilo. Miona i Ša su i dalje u odnosu, i dalje su u vezi, i dalje se vole, i dalje su u ljubavi. A upravo koliko se vole pokazuje fotografija koja je i ugledala svjetlo zdana na profilu Mione Jovanović i Aleksića Ša. Oni slave 8 mjeseci svoje ljubavi, pa tako su i objavili na društvenoj mreži Instagram i fotografiju kako se drže za ruku i kako uživaju u 8 mjeseci ljubavi. Tokom tih svih mjeseci bilo je zaista velikih turbulencija, svađa, skandala, sve smo to propratili u reality programu, ali nadajmo se da sada toga nema i da uživaju u ljubavi. Mnogi se pitaju da li će biti njihov duet uskoro i da li će oni ući u Elitu 8 i ukoliko uđu u Elitu 8, da li će to biti kraj njihove ljubavi. I to ćemo naravno da propratimo s obzirom da mnoge zanima kako će da i napreduje njihov odnos. Oni su 8 mjeseci u ljubavi, danas slave 8 mjeseci i to za svaku moguću pohvalu i nadajmo se da će to da potraje jako dugo. Mnogi očekuju njihov duet, a da li će to biti uskoro, to ćemo isto da provjerimo. Elita 8 kreće od septembra mjeseca kao i Farma 8, samo što će Farma 8 biti na narodnoj televiziji, a Elita 8 na Pink televiziji. Da li će Miona i Aleksić da uđu u Elitu 8 ili na Farmu 8 i to ćemo da propratimo, ali nema sumnje njihov odnos nikoga nije ostavio ravnodušnim, a danas fotografija je ugledala svjetlo zdana na društvenim mrežama gdje je i podijeljeno da slave svojih 8 mjeseci ljubavi.